Kako si čuo za Mladi fest i kako si se odlučio doći? Pa evo, prvo bio sam u Međugorju dosta puta na Mladom festu i tako stalno pratim te i uvijek sam molio Gospodina kako volio da to jednom dođe u Hrvatsku i da bude u Hrvatskoj. I evo, prošle godine, pošto mi smo jednu udrugu imamo za beskućnike i tamo naš predsjednik udruge, on je iz Viduševca gdje je prvi Mladi fest bio. Nama je to bio neki poticaj da nastavimo dalje gdje smo htjeli i jednostavno došli smo na taj Mladi fest gdje nam je motivirao nas i Gospodin na razne načine u našem životu, ispunio nas još više tom ljubavlju. A recimo ove godine nisam uspio otići na Mladi fest u Međugorje, a toliko mi je silna želja bila i mislio sam čak da neće biti u Hrvatskoj radi ove virusa, ovoga covida i svega. Rekao je onda baš šteta što nisam stigao. I kad sam čuo da će biti uistinu sam stvarno rekao da ću doći tu i oba dva dana provesti koliko mogu i biti tu od početka do kraja, jer ovo je nešto posebno, nešto što veseli, što prikuplja ljude, nebitno kakvih uzrasta, ali smo svi tu zajedno s Bogom, zajedno se molimo, zajedno smo u ljubavi Božoj, to je ono najbitnije svega, jer svi smo gladni, svi smo žedni Božje ljubavi i to je najbitnije svega i svi naše duše su, vjerujem, moja prva je ispunjena, a vjerujem da i svakoga, da kogod dođe iz Mladog festa, da neće biti više isti u životu i da će mu se život okrenuti sigurno. Koliko su ovakva događanja važna za crkvu? Pa ja mislim da su jako važna događanja ovakva za crkvu, baš iz razloga što još više može na taj način mlade privući, pogotovo mlade, na nama mladima ostaje sve da mi smo ti koji crkvu držimo i koji crkvu odgajamo, koji vodimo i borimo se. I naravno i tu onda iz tih svih proizlazi i duhovna zvanja, svećenička i redovnička i od časnih, i to je ono što je jako, jako potrebno ovoj našoj Hrvatskoj, tih jako, ajmo reći, duhovnih svećenika koji će moći voditi narod i mlade i usmjeravati ih k Bogu, što je najbitnije od svega. Hvala. Hvala.